Nikola, prije svega čestitke na pobjedi, čestitke na pogotku taj u 63. koji je presudio ovaj derbi. Provedite nas malo kroz pogodaka i kroz susret iz vaše perspektive. Ništa, hvala na čestitkama. Mislim da je danas najvažnija pobjeda, 3 boda, da smo i dalje u trci za prvo mjesto. Svi su zaslužni da pobjedu danas, od golmana do mene, svi na klupi, navijači, stvarno bi zahvalio svima. Dali smo sve o sebi, na kraju smo pobjedili i ništa, idemo dalje, okrećemo se sljedećoj utakmici koja je isto vrlo važna u nedjelju. Moramo pobjediti dalje ako mislimo nastaviti borbu za prvo mjesto. Hvala vam i sretno dalje u prvenstvu.